Dobar večer, poštovani gledatelji, dobrodošli u Aktualno. Večeras je vaš i naš gost, požeško-slavonski župan gospodin Alojz Tomašević. Večeras razgovaramo o aktualnom trenutku u Slavoniji. Razgovaramo o očekivanjima od nove vlade, od ministara Slavonaca, od najavljenog projekta Slavonija, o nadolazećim lokalnim izborima, ali i o brojnim drugim temama. Poziv stoga da ostanete s nama. Župane Tomašević, dobar večer, dobro nam došli. Hvala lijepo na pozivu, dobro večer vama i našim gledateljima. Hvala lijepo. Evo, osim ovoga što sam sve nabrojala u uvodu, mi ćemo krenuti s nečim drugim. Jedan od povoda vašeg dolaska u studiju Vinkovačke televizije jeste, dakle, činjenica što je naša medijska kuća dobila koncesiju za D2 regiju. Za one gledatelje kojima to možda nije poznato, riječ je o Virovitičko-Podravskoj, Bjelovarsko-Bilogorskoj, Brodsko-Posavskoj i Požeško-Slavonskoj županiji koje ste vi na čelu. Pa kada govorimo o tom medijskom praćenju, o medijima, kako ste do sada bili zadovoljni pokrivenošću? Prije svega ja vama čestitam i pozdravljam vaš dolazak na područje moje županije i u početku napominjem, očekujemo daleko bolje praćenje, prezentiranje hrvatskim građanima, kako županije, tako i Hrvatske, tko mi jesmo, što radimo, s čime se bavimo i ne samo sa onime koje probleme imamo, nego obrnuto što mi želimo za budućnost. Zato vaš dolazak je pozdravljen i vjerujem da naša suradnja će biti na najvišoj razini. Ne mogu biti zadovoljan do kraja, pogotovo kada su u pitanju nacionalni programi, da iz moje županije odlaze prilozi ili da se razgovara o gospodarstvu, o temama koje su ključne i važne, a između ostaloga i na nacionalnoj razini pitanja nas, problema koji ih muče. Stoga, mi ako želimo doći na televiziju, možda eventualno mogli smo kroz poljoprivrednu emisiju, što je i to dobro, da pače i projekte koje mi provodimo, i to je važno i bitno. Ali gledajući na televiziji što se svašta događa u dnevnicima ili na dnevnim razinama, gotovo moje županije kao da ne postoji. Zato vaš dolazak je apsolutno pozdravljen. Da, živimo u trenutku kada je medija sve više, međutim građani svakako vole čuti i vijesti sa svoga područja, vole čuti što se događa, uvjetno rečeno, u susjedovom dvorištu. Tu su lokalni mediji nezamjenjivi. U tom kontekstu, kakav je po vama značaj lokalnih medija u Hrvatskoj? Apsolutno važan, strašno važan i bitan. Naime, danas, dobro ste rekli, u brzini djelovanja, važno da čovjek sazna, ja vidim po našim portalima, u sat vremena ili pola sata već se vidi, ako se nešto dogodi, koliko su ljudi zainteresirani da to vide i pogledaju. Nama su lokalni mediji izuzetno važni i bitni prenijeti upravo poruku nas ljudi koji vodimo i upravljamo gradovima, općinama ili županijom, što mi želimo, što radimo, s čime se bavimo, jer je to da pače u njihovom interesu. Stoga ja i pozdravljam moje sve lokalne medije s kojima mogu napomenuti stvarno. Imamo izvrsnu suradnju, mi ne bih zamjerku niti jednu dao. Evo, mi se također radujemo budućoj suradnji kao i vi. Kada govorite o vašoj županiji, vi ste u lipnju 2013. godine preuzeli kormilo Požeško-slavonske županije. No prije nego što čujemo od vas što ste sve uspjeli napraviti u posljednje 4 godine za žitelje svoga kraja, malo nam se možda uvodno predstavite. Imate bogatu vojnu karijeru iza sebe, umirovljeni ste brigadir, niz dužnosti obavljali ste u oružanim snagama, pa evo ja ću toliko, a vi nastavite. Da, hvala lijepo. Točno tako, da, bogata karijera, dragovoljac sam Domovinskog rata od 90. godine. Umirovljeni sam brigadni general. Dakle, to je čin iznad. Dužnosti koje sam obnašao vrlo visoke. Zadnja dužnost koja je bila načelnik stožera Hrvatske kopnene vojske, gdje sam izuzetno ponosan da smo zajednički pripremali, odradili i naše snage kako za obranu Republike Hrvatske, tako i sve one mirovne misije, ali i aktivnosti izvan Republike Hrvatske gdje je Hrvatska vojska sudjelovala. To je dio moga posla bilo i tu sam sretan i zadovoljan. Da ne govorimo puno o poslu, čujte, 22 godine sam bio u vojsci, znači dug vojnički rok. Nakon vojske politika, zašto? Ja bih bolje obrnuto rekao politika, jer sam jedan od temeljitelja Hrvatske demokratske zajednice na području ono vrijeme bivše općine Požega, a danas evo naše županije. Iz politike ili kada je krenula opasnost i agresija na Hrvatsku, ja sam otišao u rat, Domovinski rat. Iza toga se evo umirovljenjem vraćam prema politici, ali ne politika zbog politike, nego zapravo vjerujem i siguran sam da evo mojim poslom do sada, aktivnostima, spoznajama, sposobnostima, budimo realni, da pače i kao general, smatram da mogu još pružiti žiteljima Požeške županije pomoći da podignemo bolji životni standard, zajednički napravimo i usavršimo, podignemo razinu našeg gospodarstva i naposljed stvorimo okruženje za razvoj obitelji i mladih ljudi da ostanu u Hrvatskoj. Nešto ćemo kasnije malo o tome, još se malo samo zadržimo na politici. Vaše ime spominjalo se i u kontekstu mogućeg ministra branitelja u vladi Tihomira Oreškovića nakon što je s tog mjesta otišao Mijo Crnoja. Jesu li to bilo samo medijske špekulacije ili je bilo u istinu ozbiljnih ponuda? Pa da, bilo je ponuda i tu moram napomenuti, mene su zvali prije svega i predstavnici Hrvatskog generalskog zbora
da li bih htio biti ministar. Ja sam konsultirao se sa mojim županijskim odborom i moram napomenuti moj stav i onda bio, ako Hrvatska demokratska zajednica ili predsjednik vlade odluči i pozove, ja sam spreman preuzeti tu dužnost i smatram da bi dobro obnašao. Što jasno podržavam i moga prijatelja, generala Medveda. Mi smo prije svega ratnici i prijatelji i sigurno taj svoj dio posla obavit će i obavlja izvrsno. Kada smo se već dotaknuli vaše vojne karijere, potvrdili to ove godine Hrvatski sabor, Ministarstvo obrane trebalo bi 2018. godine pokrenuti pokusni projekt ponovnog uvođenja obveznog vojnog roka. Nekako se čini zapravo u ovim prvim informacijama da je to riječ o svojevrsnom tečaju koji bi trajao 3-4 tjedna, obavljao bi se u ljetnim mjesecima, mnogi su to već prozvali kao ljetni kampovi. Javnost je kao i uvijek podijeljena. Koje je vaše mišljenje, treba li Hrvatskoj ili ne treba ponovno uvođenje vojnog roka? Ja osobno smatram da to treba uvesti. Mladi ljudi trebaju doći u Hrvatsku vojsku. Ako ništa drugo, upoznati nove prijatelje, spoznati što znači biti pripadnik nečega. Naime, evo samo usporedbe radi, znate, kada ste pripadnik jednoga voda, desetine ili satnije, kada znate da za prijateljem ili sa prijateljem rame uz rame morate sutra možda biti i u bitci ili eventualno u obrani domovine, to je ujedno i model kako sutra i u gospodarstvu funkcionirati. Svi smo mi upućeni jedni na druge. Zato kroz vojsku je možda baš i najbolje. Organizacija, model vođenja, sustavna odgovornost i samim time kada se mladi čovjek vrati kući svoje, on će svojim roditeljima reći ja sam spreman za nove izazove. Zato svakako podržavam uvođenje vojnog roka. Da li ovog trenutka 4 tjedna? Ja možda čak mislim malo i više. Što mislite uopće o tim nagađanjima, o tom jednomjesečnom vojnom roku? Je li to uopće dovoljno da se bilo što nauči u vojsci? Može se puno naučiti u svakom slučaju, ali mislim da možda bi primjerenije bilo. Pokazat će i vrijeme, znati ekonomske mogućnosti Hrvatske, možda optimalno 3 mjeseca ili 12 tjedana. U tome promišljanju možda se više može naučiti, biti bliži, kao što sam napomenuo, u onome organizacijskom smislu, a samim time, čujte, mladi ljudi, mi smo spremni, moramo domovinu sutra spremati od eventualnih ugroza i ne samo ugroza koje mogu biti ratnog tipa, ratnog zbivanja. Vidimo što se događa danas. I poplave su ugroze, i potresi su ugroze i tako dalje. Jednostavno, moramo biti spremni za svakovrsne izazove. Što bi ti mladi ljudi trebali, dakle, konkretno naučiti u ta, evo, recimo, pretpostavljamo 3 mjeseca obuke? Da vidite, evo, elementarna nepogoda koja se kod nas događala ovdje u Slavoniji prije 2 ili 3 godine, ili, ne daj Bože, i danas opasnosti, snjegovi se tope, kada dolazi u roku od par sati se, evo, promjeni čudo na terenu. Zapravo svi ti ljudi moraju biti spremni prije svega pomoći sebi, svojoj obitelji, prijateljima, okruženju, ali i kao možda volonter ili pripadnik određene organizacije i onim drugima kojima je potrebito. Da li su to ruševine, poplave, izvlačenje imovine, ali prije svega svakako ljudskih života. To je jedan od modela. Drugo, znate, čovjek mora u tome trenutku brzo djelovati i misliti, a može samo ako je dobro uvježban i osposobljen. Bilo to pitanje ranjavanja, slomljene ruke, noge, prve pomoći i svega onoga. No, nemojmo zaboraviti da i terorizam je prijetnja sigurno u Hrvatskoj. Znači, onaj tko je susreo se sa naoružanjem ili onaj tko je uvježbavan kroz sustav Hrvatske vojske, sigurno je sposobniji i bolji da sutra može i tu ugrozu odmaknuti. Bilo to pitanje poznavanja oružja ili uporabe kao takve, gdje će biti prije svega branitelj. Zato mislim da možda ovaj, za početak, ja vjerujem da ministar ima svoj raspored i plan, ne bih govorio što ministar planira ili kako će biti, ali vjerojatno promišljanja su na tome tragu. Ovo je početak, vidimo, a sve ostalo kasnije podložno promjenama, dopunama, razvoju cijelog projekta. Spomenuli ste migrante i migrantsku krizu i ugroze kada govorimo, dakle, o tom dijelu. Varata se ovdje raznim brojkama, pa tako neki podaci govore, odnosno brojni stručnjaci upozoravaju, recimo, do 2020. godine da bi iz Afrike prema Europi trebalo krenuti 15 milijuna migranata. Treba li u tom smislu slati vojsku na granicu? Mi smo najprije pripadnici Europe. Mi smo pripadnici kolektivne obrane, dakle, NATO sustava. I sigurno domovina Hrvatska, a vidite, zapravo stalno smo na nekakvim graničnim prostorima, predziđu, kao što je prije rečeno, predziđu kršćanstva, a danas smo ulazna vrata za Europu i sigurno će kroz Hrvatsku htjeti puno ljudi ulaziti. Da li vojsku ili neki drugi sustav, to neka ministarstvo ili Vlada Republike odluči, ali i vojska je jedna od opcija. Sigurno je da mi moramo najprije zaštititi svoje interese. Možda danas u ovako globalno vrijeme, možda olako ljudi
žele sve demokratizirati. Demokracija da, u svakom slučaju, apsolutno, ali i nacionalni interesi moraju biti važni. Pa ako je ugroza dolaska, evo sami ste rekli, 15 milijuna kuna, je sad zamislimo da taj ili 10% ili 20% prođe kroz Hrvatsku, to je ogroman broj ljudi koji će proći i što će za sebe ostaviti. Zato je važno pripremiti se za sve odluke koje će Vlada Republike Hrvatske donijeti, mi moramo biti spremni. Zato je tu vojska. Spomenuli ste nacionalni interes, nacionalnu sigurnost. Mnogi upozoravaju kako su već sada rubni dijelovi Hrvatske ugroženi. Sela uz granicu sa Srbijom, uz granicu sa BiH su prazna i opustošena. Kolika je to opasnost po vama? Gledajte, nacionalna sigurnost nije samo pitanje obranom vojske ili policije ili oružjem. Nacionalna sigurnost obrana je prije svega stanovništvom. Kada govorimo o hrvatskom selu, pa najbolja obrana nacionalne sigurnosti je pomoći kako da se ostane u Slavoniji. Pomoći čovjeku u obiteljskom gospodarstvu ili pomoći da to slavonsko selo ponovno živi. To je nacionalna sigurnost, a nacionalna sigurnost je i pitanje proizvodnje hrane. Vjerojatno ćemo se kasnije o tome dotaknuti, ali činjenica, mi smo ugroženi ako nemamo dovoljno hrane. Dakle, okrenimo priču obrnuto. Zaustavimo odlazak ljudi i mi smo već nacionalno osigurali sebe. Proizvodnja je garancija da sutra, ne daj Bože, neki poremećaja bude svakojak i da mi nećemo biti gladni. Mi moramo biti samodostatni za sebe i za svoje stanovništvo. Tada smo mi gotovo onda i sigurni. Pošast iseljavanja nije zaobišla niti Požeško-slavonsku županiju. Što kažu brojke? Koliko ljudi je otišlo? Da, meni je teško o tome govoriti. Evo samo statistički ili popis stanovništva 2001. do 2011. govori gotovo 8000 ljudi koji ima manje u županiji. Nisu svi odselili, budimo realni, nešto je nažalost i umrlo, ali je činjenica da u zadnjih godinu ili dvije godine odlazi značajan dio ljudi. Ja ne mogu sad govoriti o brojkama, ali ako je i stotinu, to je puno. 500 još više, a ne daj Bože i 1000. Ja vjerujem i borim se i uvjeravam i tražimo modele i načine kako da zaustavimo, kako da ostanu upravo živjeti u mojoj županiji. Koji bi to bili modeli? Ovo radna mjesta uvijek. Mm-hmm. Uvijek i samo radna mjesta. No, ta radna mjesta se na nekoliko načina može organizirati. Jasno, jedno je pitanje, pitanje organizacije ili ono što država radi. Drugo pitanje je što možemo učiniti kroz projekte i programe. Treće su sredstva Europske unije i tako dalje. Ali jedna stvar je važna. Da samo mi možemo riješiti svoje probleme. Ne postoji nitko drugi. Što znači da i ljudi moraju htjeti. Ajmo zajednički rješavati. Pa to znači vratiti se ponovno. Selo, mi smo, evo moja županija je poljoprivredna županija, prije svega poljoprivredna županija, koja moramo se vratiti proizvodnji obiteljskog gospodarstva. Mi moramo proizvoditi za hrvatsko tržište, da pače i za izvoz, ali najprije za dostatnost sebe. Mi moramo postaviti pitanje što to jedemo, što to kupujemo, a ne proizvodimo ovdje i samim time jasno to i prerađivati. Nije samo dovoljno proizvoditi niti sirovinu, bez obzira bilo to pitanje svinjogojstva ili ne znam mljekarstva ili bilo koje druge razine, nego zapravo finalni proizvod je ključ opstanka. A ja vidim to kroz obiteljska gospodarstva. Bilo poljoprivredna, da pače koja mogu biti i trebaju naslonjena na evo malo veće sustave. Mm-hmm. Kod nas je kombinat Kutjevo DD veliki sustav u svakom slučaju koji može vratiti se evo kooperacije, kooperantski odnosi, suradnja, da nas to možda drugačijim nazivima zovemo, ali u svakom slučaju smo mi upućeni jedne na druge. To je ključ opstanka. Spomenuli ste malo obiteljska gospodarstva, međutim znamo da su godinama sustavno uništavana, ljudi su stavili ključ u bravu. Kako uopće motivirati poljoprivrednike da se vrate poljoprivredi ako je godinama država imala odnos prema njima kakav je imala? Da. Nažalost, ja mogu konstatirati, jer moje barem mišljenje, da je od Slavonije gotovo svih 20 ili nešto više godina se otkrenula glava. I činjenica da zaboravljeni jesmo i ona pjesma Umiriješ li Slavonijo moja je možda proročanska, a mislim da nije. Ja smatram da obrnuto. Prije svega se mora donositi odluka brzo. Brzinom ministri i ministarstva moraju definirati što mi želimo i donijeti odluku danas. Ako budemo čekali, analizirali, birokratski raspravljali što nam dozvoli Europa, pa da li je ili nije, još godinu, dvije, tri ili koliko, i kada budemo sredstva raspisivali, evo natječaje se raspisuju, postavlja se pitanje tko će ta sredstva preuzeti. Mi moramo uvjeriti, upravo obrnuto, da ono što mi proizvedemo, ili bolje rečeno, mi moramo definirati sve se može proizvesti jer ničega nemamo. Mi gotovo uvozimo naše hrane 70 ili 80%, pa to je strašno. Obrnutim smjerom, ljudi proizvodimo i to će otkupiti. Tu čak i država mora biti na određen način i poslodavac. Mora regulirati odnose i ono što u Slavoniji proizvodi za Hrvatsku mora biti dostatno, a višak neka ide dalje
na taj način ćemo mi spajati. Znate, kada vi imate u jednom selu, nema veze, ili u mjestu u kojem dolazite, u kojem se nalazimo pet samo ljudi koji proizvode, ne znam, svinje, onda su oni povezani jedan na drugoga, su upućeni. Model osnivanja zadruga ili zadružnog upravljanja je europski model, nekada je to bilo i kod nas. Kod nas ljudi malo zaziru od toga zbog nekih prošlih vremena. Da, odbacimo ideologiju, odbacimo loše stvari koje su bile. Pa normalno, nekada se govorilo, proizveo sam i predao sam u kombinatili. Da, treba prodati. Država treba biti tako, već biti garancija i reći, gospodo, ne smije se varati više seljaka. Ono što je proizveo, njemu moramo adekvatno platiti. Onaj tko je otkupio, ni pomisliti ne smije da će prevariti, niti pomisliti. Samo na taj način garancija da on proizveo, prodao, dobio svoje novacije, model kako opet možemo zaokružiti priču. Jer što je kod seljaka najvažnijeg momenta? Sigurnost. Ovdje su vrijedni ljudi. To su ljudi koji znaju proizvoditi. Ne može meni nitko reći da se u Slavoniji zaboravilo proizvoditi svinjetinu ili ne znam, uzgajati junetinu ili imati krave i mlijeko, neka stočarstvo. Sve vrsti. Ne, sigurno ne. Nego samo obrnuto traži, Slavonac traži sigurnost. A smatram da upravo Slavonija je, evo, kroz Domovinski rat zavrijedila da Hrvatska država kaže hvala ti, Slavoniju, sada mi tebi moramo, hoćemo pomoći da ostanu ovdje ljudi živjeti. Naša poljoprivredno-prehrambena industrija godinama je pod pritiskom zbog snažnog uvoza i trgovačkog lobija. Kako tome stati na kraj? Da, točno je. Ne može se zbog interesa pojedinaca, možda u nekom vremenu, možda prije 20 godina ili koliko, bilo je potrebito uvesti takav model sustava kada ničega nismo imali, ratom razrušeni i tako dalje, i kada se moglo uvoziti, a na taj način možda bilo je potrebito puniti državni proračun. U redu, prihvatljivo je. Međutim, danas mi moramo razgovarati o tome da su najprije najvažniji nacionalni interesi, pa tek onda pojedinačni. Što znači da ne može trgovina ili trgovci diktirati kojim smjerom treba ići poljoprivreda Hrvatska. Ako mi uvozimo, a evo vidite, sa par poteza dokazano je da gotovo, ne bih koristio grube riječi, ali vrlo lošu i upitne kvalitete hranu Europe ili drugoga ili dijela svijeta mi uvozimo ovdje kod nas u žitorodni ili bogom dani prostor za proizvodnju hrane. To se mora zaustaviti. To je ključ i temelj i ne može nitko biti važniji od Hrvatske. A ako ne budemo imali seljaka, ako ne budemo imali bogatoga čovjeka u Slavoniji, nema Hrvatske države. Zato zaustaviti, jednu dobru suradnju uspostaviti, seljaku pomoć da svoje gospodarstvo obiteljsko revitalizira i pomoći mu da se povezuje neposredno. Dakle, kao što sam spomenuo, interesno 5, 6, 10, 50 ili koliko, stotinu ljudi neka budu vlasnici kooperacija ili nečega gdje će podići višu razinu proizvodnje. Europi to priznato, primjerice, to je u Austriji fenomenalno razvijeno. Oni točno znaju zašto ostaju živjeti u svojim prostorima, na svojim ognjištima očeva i djedova, jer je sustav organiziran takav da su upućeni jedni na druge, mogu si pomoći. I tada oni inputi proizvodnje zapravo postaju što manji, odnosno jeftinija hrana. Kada vi proizvodite, evo, svinjogojstvo ili ne znam, govedarstvo, stočarstvo, ako morate kupovati hranu sa svim onim cijenama Europe, ako još nameti kao takvi postoje, pa gnojivo i sve to skupa, zapravo postaje preskupa cijena. Obrnutim smjerom možemo puno toga pomoći da se može proizvesti i prihvatljivo, dakle ne jeftino, ali prihvatljivo za proizvođača, za trgovca i na kraju krajnjega kupca, čovjeka naše Hrvate ili osobu koja živi u Hrvatskoj, koja želi pojesti zdravo. Ma moramo postaviti pitanje, da li želimo trovati svoju obitelji ili jesti zdravo sa naših prostora, od polja do stola. Spomenuli ste uvoz hrane, pa uvjetno rečeno loše kvalitete, zapravo blago rečeno loše kvalitete, mnogi nazivaju i smećem. U tom smislu ministar Tomislav Tolušić vrlo brzo je reagirao u samom startu, dakle nakon što je postao ministar poljoprivrede. Što sada očekujete od njega? Nastaviti istim tempom. Zapravo od njega se puno očekuje, ministar poljoprivrede, i mi nemamo za nas glavnijega ministra, nego zapravo od kojeg se najviše očekuje, kako urediti sustav u poljoprivredi, ruralni razvoj staviti apsolutno u punu funkciju. I ovakve mjere mi ne smijemo dozvoliti da netko radi loše i za stanovništvo, ali protiv Republike Hrvatske. Da ne kažem protiv, ne bih htio pečatirati, ali sa mjerama koje je, evo vidite, samo nekoliko nadzora, malo analize i sustav, dokažemo zapravo da nije to baš tako dobro u našim trgovinama, nego obrnuto, ko zna što zapravo jedemo. Zato ministar mora i sada definirati, on mora ići sa mojeg stanovišta i korak dalje, upravo o čemu smo govorili u sustavu poljoprivrede, definirati da se proizvodnja garantirano može napraviti. Što proizvodimo, to se mora otkupiti i da pače. Pa evo, u Slavoniji proizvodimo, imamo naš predivni Jadran.
Zagreb. Ali uvijek se ta priča o povezivanju zelene i plave Hrvatske nekako izvlači uoči svih izbora, pa onda bude zatišje do iduće predizborne kampanje. Nikad se to nije zapravo realizirao. Pa da, ja sam i u kampanji, ali sada stalno govorim, dva najveća prijatelja koji sa mog stanovišta treba biti, to je ministar poljoprivrede i ministar turizma. Ajmo vrlo jednostavno razgovarati što mi danas trebamo za 2019. godinu. Ne niti 17. niti 18. Ajmo napraviti bilancu. Ako u Hrvatskoj, na pamet, govorim, treba 2,5 milijuna komada svinja u toku jedne godine, a mi proizvodimo 400 tisuća, onda, gospodo, to je matematika jasna. Naručimo 2,5 milijuna ovdje kod nas. I nama to nitko ne brani. I recimo da mi jedemo u našim hotelima u Hrvatskoj na Jadranu, onaj turist koji dolazi, jedimo Hrvatsku. Proizvedeno sa naših farme. To nije ništa zabranjeno. Jasno, tu moramo i pozvati druge ljude. Ne smije biti samo apsolutni. Njegov pojedinačni interes jeftino kupiti, prodati što mogu skuplje, pa kako bude. Ajmo okrenuti priču. I naši ugostitelji na Jadranu ili vlasnici hotela moraju reći želim kupiti upravo u Slavoniji. To je pomoć Slavoniji. Slavonija ne moli, ne traži, ne plače. Slavonija kaže želim raditi i zaraditi. Spomenuli ste kako već sada treba vidjeti što nam treba 2019. godine. Međutim, činjenica kako u bilo kojem resoru, od kojeg god resora da krenemo, nikad se nije tako unaprijed razmišljao. Do prije nekoliko godina Hrvatska nije imala za ništa nikakvu strategiju. Ne. Evo vidite, sad se vraćamo na možda prvo ili drugo pitanje. Moramo strateški promišljati. Ja sam general, pa onda znamo da može biti strateški, operativno i taktički. Tako vrijedi. Mi imamo nacionalno pitanje, imamo gdje su ministarstva i vlade i točno da tamo strateški moramo reći što mi želimo od Hrvatske. Kakva će nam biti 2020. ili 2030. godine? Ne smijemo gasiti vatru, samo 2017. Za mene, ona je tek početak, ali smatram sve sa 2017. je gotovo definirano i prošlost. I siguran sam, poznavajući evo i gotovo sve ministre ove vlade, a dosta sam toga sudjelio kroz odbore, da upravo takav smjer ide. Strateški promišljati, već sada znamo što za ovu godinu završava se, iduća godina se raspravlja i da pače do kraja mandata ove vlade očekujemo da će biti realizirano i znati ćemo kojim smjerom idemo. Idemo prema razvoju. Na taj način kada mi definiramo nacionalno, tada možemo na regionalnoj razini mi zajednički surađivati i na onoj razini lokalnoj definirati kroz naša sela, seljaštvo zapravo odgovoriti na strateška pitanja. Evo, to je vojnički model. Dobro, idemo onda malo... Ali to je u biznisu, jel te? To je i u biznisu upravo tako. Bez strategije razvoja bilo kojega poduzeća ili bilo koje kompanije, ako se ne promišlja strateški, ne može se rješavati ništa na dnevnoj bazi. Kada govorimo o tom strateškom planiranju, kada se malo spustimo na tu lokalnu razinu, Požeško-slavonska županija jedna je dakle od pet slavonskih županija, međutim, zapravo vi razbijate predodžbu da je cijela Slavonija ravna. Dakle, kraj obiluje planinama, gorama, bežuljcima, kotlinama, kao takav, rekli smo već bogom dan za razvoj poljoprivrede. Međutim, veliki problem predstavlja prometna izoliranost. Da, točno. Ja sam čak brojka pet, kod nas se stalno nešto događa. U našoj županiji, mi smo jedna od pet županija u Slavoniji, okružuje nas pet županija. Imamo pet gradova, pet općina, pet planina, pet rijeka i ja sam peti župan. Evo, dakle, svega toga je interesantno. Sve pet. Jasno da mi se nalazimo u središnjem dijelu Slavonije. Izlaz kao pitanje razvoja gospodarstva, izlaz na brzu cestu, odnosno na autocestu, modelom brze ceste je nasušna potreba. Tu nema rasprave i to je za nas pitanje biti ili ne biti. Definira u našim strateškim dokumentima u razvoju i županije, ali i u suradnji sa dvije županije, Brodsko-posavskom i Požeško-slavonskom. U prostornom planu mi smo ucrtali trasu, znamo model i trenutno je natječaj za glavnog projekata, odnosno za idejno rješenje i glavni projekat i vjerujemo da će to biti u toku ovoga mandata ove vlade realizirano. Naime, to je, koliko poznate, zapadni dio, dakle, Požeško-slavonske županije, nedaleko od Požege, evo, 10 km, izlaz bi bio na autocestu između Lužana i Nove Gradiške, otvorio bi se novi izlaz u prostoru. Prolazi se kroz Požešku goru, dakle moramo čak i napraviti jedan slavonski tunel, što je neophodno da pače neki o tome se čude, ali zašto ako u Hrvatskoj postoji 60-ak ili koliko, možda i više tunela, pa i mi kroz našu slavonsku planinu neka se napravi. Izlazi se u mjestu Godnjak, to je upravo na pola puta. Važno je da dobijemo dobru cestu, da znate, gospodarske aktivnosti se mogu ubrzati, jer ako ste u tom momentu za 8 ili 10 minuta od Požege do autoputa, tada mi možemo dobiti investitora. Danas je to veliki problem. Da, to sam htjela pitati. Kako to utječe na vaš svakodnevni život i na posao? Strašno teško. Kada ljudi dođu do Lužana ili do Nove Gradiške, kada trebaju izaći u Požegi
i dok dođu do Požege, Kutjeva, recimo, koji je još sjeverni dio, ili do Čaglina, on mora voziti još sat vremena. Mi moramo učiniti sve da se iz Zagreba u Požegu dođe za sat i pol. To je onda važno i bitno. Dobru i kvalitetnu cestu, pa najposlije da zapravo i gospodarstvenici i novi investitori mogu doći. A mi prostora za investicije imamo gotovo u svim razinama. Bilo to poljoprivreda, navodnjavanje ili turizam. Kod nas je naših pet planina i Papuk i Kandija su apsolutno prirodna staništa za lovni turizam koji je kod nas dosta značan, a biti će i više. Odmaranje, jer evo znate na Papuku mi smo nekad imali veliko odmaralište koje želimo revitalizirati, nažalost u ratu spaljeno, ali ga želimo staviti u punu funkciju sa jezerima, skijalištima i svemu ono što zapravo možemo. Ne treba se ići skijati, neka ide se, ako netko može, ali mi možemo u Slavoniji napraviti naša skijališta upravo i vratiti. Zamislite, mi smo prije 40 godina imali skijalište u Slavoniji na Papuku, a danas ga nemamo. Ja smatram da može biti obrnuto. Svaka županija izrađuje ili je završila izradu ili je u tijeku izrada svoje županijske strategije, međutim tu postoje nekakve strateške odrednice, strateški projekti. Koji su vaši strateški projekti? Da, naš je dokument izuzetno važan. On je važan iz puno aspekata strateškog promišljanja kojim smjerom idemo. Važan je, bez toga dokumenta ne mogu se ni privlačiti europska sredstva, što je izuzetno bitno, ali i strateški promišljati što je to važno za nas. Jedan od važnih, upravo ste, sad smo govorili o tome, izlaz na autocestu, prostora, dakle Požeštine ili Požeške kotline, ali i zapadni dio županije, isto tako izlaz na brzu cestu kod Novske za područje Pakraca i Lipika, poveznica cestom preko Mađarske je nasušna potreba. Dakle, autocesta, odnosno izlaz brze i obilaznice velikih gradova je apsolutno prioriteti kao takovi. Malo prije smo govorili o problemima naših brda. Naime, imamo jedan veliki projekat važan, to je akumulacija Kamenska, o kojoj Požeška županija dobro zna. Jedan projekat koji su gotovo prije 40 godina se o tome razmišljalo kako pomoći, kako zaustaviti da više nemamo poplava, a i obrnuto kako upravljati našim rijekama. Orljava je jedna od najvećih naših rijeka koja život daje stanovništvu, samo nekada malo napravi i nereda. Zato je važno. Ako akumulaciju stavimo u punu funkciju, i taj dio, dakle, želim napomenuti, je već daleko stavljeno naše prostorne planove evidentirano, u suradnji sa Hrvatskim vodama definirano i ja vjerujem da ćemo kroz narednih godinu dana ili dvije pokrenuti možda i izgradnju. Važno je spomenuti, ako smo imali 2014. godine i sušu i poplave, ako su štete preko 300 milijuna kuna u području naše županije, onda investicija od svojih 150 ili 200 milijuna ne može biti tako važna ili velika da ne može biti izgrađena. Ali s time dobivamo ne samo akumulaciju, nego retenciju obrane od poplava. Dobivamo mogućnost jer na prostornom planu rijeke je predviđeno 6, odnosno plus 4 još mini hidroelektrana. Tada Orljava neće presušiti jer ima dovoljno vode i kada je potrebito, može se pokrenuti navodnjavanje u sve one sustave koje zapravo želimo postaviti uz tok rijeke Orljave, ali i jezero koje ćemo dobiti otprilike 5 kvadratnih kilometara razvoj turizma. To je usjek, središnji dio županije i nalazi se na cesti upravo prema, spomenuo sam malo prije, odmaralište Zvečevo, kao tako. Znači, jedan novi zaokret u svakom slučaju gospodarski na području naše županije. To je ta dva, odmaralište Zvečevo, tri važna projekta su gotovo ono što će biti zamašnjak razvoja gospodarstva. Jasno, mi imamo niz projekata, evo mi smo definirali gotovo 18 projekata kao strateški važni za našu županiju. To su aglomeracije i grada Požege, Pakraca, Lipika, koje pripadaju stanovništvu, jasno Pletenice. I o tome možemo reći da gotovo to su milijunske svote. Ili, primjerice, izgradnja u našem predivnom gradu Lipiku koji je u ratu stradao, ali izgradnja turističkih sadržaja. Vi znate da su tu prostori ili hoteli koji su zapaljeni, srušeni, razvoj turizma kao nasušna potreba i zapravo grad Lipik je stvoren kao grad za uživanje. Projekat, sve su ovi projekti 100, 200, 300 ili 400 milijuna kuna. Jedan važan projekat, izuzetno bitan, a tu možemo povezivati gotovo i gospodarstvo, turizam, jer mi imamo što pokazati i kroz turizam, ali svakako i arheologiju. Pa primjerice, mi smo napravili jedan projekat koji je 70 milijuna kuna, takozvani svijet Graševine ili kuća Graševina koja će biti izgrađena u Kutjevu. Kada kažete Kutjevo, to je Graševina, ili obrnuto Graševina, to je Kutjevo. To je brend. Brend. Ako je još 1232. godine napravljen podrum, i postoji kao takav, onda je Kutija može biti prepoznatljiv. Ali je to i turistički sadržaj, dakle izgradnja i objekta koji povezuje tri vinogorja.
Kutjevo, Pleternicu, Pakrac. Spomenuo sam arheološka istraživanja, odnosno nalaza. Evo, jučer smo bili u Gracu, predstavili projekat upravo iz željeznog doba na prostoru općine Kaptol. Stari grad postoji, nalazište izuzetno veliko. Evo, Europa se već čudi. Dakle, kada govorimo, a mogli bi govoriti o tome, znate, ja ne znam, do nabrajati preko stotine projekata iz svakog grada, općine i županije u cijelosti. Razminirati prostor. Krenuli smo dalje, vjerujem da 2018. biti će svaka stopa moje županije razminirana, a mi još uvijek imamo gradove Pakrac i Lipik. Evo, imamo jedan predivan projekat koji je u funkciji, staza Lipicanca i Kune, 97 km dužine turističkog sadržaja, a ona dijelom ide kroz minska polja. Još se malo vratiti na poljoprivredu, a kada, dakle, govorimo o ovim projektima koje ste sad nabrojali, među njima je i centar kompetencije. Što bi on trebao podrazumijevati? Da. Evo vidite, za mene je strašno važan projekat. Ja bih povezao ga, malo prije smo govorili o poljoprivredi, pa smo razgovarali o obiteljskim gospodarstvima, kako upravljati i kako voditi, i tvrdim da nema moderne poljoprivrede bez dobre škole. Mi u županiji, u našem Požegi, imamo, dakle, srednju školu poljoprivrednu, osim ostalih obrtničkih zanimanja, to je poljoprivredna škola, te smatram da moramo okrenuti priču sasvim drugačije. Ne ići po modelu, ako se moj sin ili kćer nigdje ne upiše, a neka ide u poljoprivrednu školu. Kod nas je to još uvijek nekakva sramota. Evo, moramo okrenuti. On mora se boriti, ja sam rekao i ravnateljici, ja želim hrvatski, slavonski Oxford. Mi moramo učiniti sve da se zapravo borba pokrene kako upisati se u poljoprivrednu školu, jer dobiti certifikat poljoprivredne škole u Požegi je nešto važno. Škola je stara 130 godina i ona napravljena i učinjena upravo u to vrijeme da bi pomogla gospodarstvu, poljoprivrednicima. Mi smo danas se odmaknuli. Svatko radi nešto za sebe jer želimo obrnuti smjer. Na toj školi, kroz centar kompetencija, reorganizirati, projekti su na kraju ili gotovo pri kraju, izgradnja 20 farma od 20 muznih krava, gdje mi moramo pokazati, kod nas se ljudi, nažalost, završe poljoprivrednu školu, nikad ne vidi kravu. Nije upalio traktor i tako dalje. Mi moramo napraviti prostor za crnu slavonsku svinju, za landrasa, bijelu, mini prerađivačke pogone, 600 tona hladnjaču, sa svim onim pokazati da se ne smije ili nema potrebe ništa baciti. Nije niti šljiva, niti jabuka bačena ako nije prodana na policama, nego je prerađena. A ako bude prerađena u pekmez ili nešto što mi možemo učiniti, samim time dajemo odgovor da završetkom poljoprivredne škole mladi čovjek postaje sposoban voditi svoje obiteljsko poljoprivredno gospodarstvo, na svome gospodarstvu proizvoditi, prodati i obrnuto pokrenuti, dakle, podizati životni standard. Zato je poljoprivredna škola jedna od ključa ili ključeva razvoja poljoprivrede u županiji i prerađivačke industrije. To je poljoprivredno-prehrambena. Dakle, model koji je predivan, postoji kao takav, tradiciju ima. Sada moramo samo zaokrenuti sustav. Pustimo ljude u praksu, nemoj ih opterećivati. Neka on nauči kako se zemlja ore, kako zemlju kroz, evo, ekologija je važna, očuvati i sačuvati za buduće generacije, a samim time jasno i zaraditi. Aktualna vlada je u svom predizbornom programu često spominjala projekt Slavonija, čine to i sada kao izvršna vlast. Dakle, je li konačno došla po vama vlada koja će Slavoniji posvetiti pozornost koju bi trebala? Ja sam siguran da je. I vjerujem da će tako i biti. Pa evo, na jedan način možemo i spomenuti zašto. Evo, iz Slavonije imamo i nekoliko ministara. Ministar poljoprivrede je bivši župan, poznaje materiju i problematiku Slavonije. Ministar financija iz Slavonskog Broda. Dakle, čovjek koji zna i roditelji, mislim da mu roditelji žive u Slavonskom Brodu. On zna potrebe ovoga prostora. Ministrica Žalac predivno poznaje dobro materiju, dolazi iz Vinkovaca, bila je ravnateljica regionalne agencije i samim tim poznaje strukturu, model i problematiku. To je ono što je važno. Upravo njih troje su garancija, jasno, od potporu predsjednika vlade i svih ostalih ministara. To se podrazumijeva. Ovog momenta mislim da je definitivno odlučeno, Slavoniji se mora okrenuti se prema Slavoniji, pomoći, dati jednu financijsku injekciju, dobro organizirati, a govori se o 20 milijardi kuna, stavljanje u funkciju gospodarstva. Ali samo je to za mene važno. Moramo promisliti kako brzo djelovati. I tu ću se stalno vraćati. Ako birokratski pristupalo se bude, znate, ministri mogu željeti jedno, govorit ćemo svi zajedno, međutim moramo brzo djelovati, svakom u svakom uredu reći da mora pronaći model kako da, kako pomoći seljaku sutra kada se on javi na bilo koju mjeru, za aplicirati po tome pitanju, pronaći mi, pomoći mu kako može tu mjeru ili kako realizirati svoj projekat, kako dobiti sredstva, a neći klasičnom modelom, vi nemate uvjete.
uvjete ima se ako se zajednički dovoljno da se može uvjeti. Zato ovaj projekat je izuzetno važan. Osnivanje, evo, i zajedničkog savjeta, gdje će, pretpostavljam, ministrica biti i voditi taj savjet ili ministri i tako dalje, gdje će biti uključeni župani, koji najposlije mi dobro znamo, potrebe naše u mojih 277 naselja moje županije, ja gotovo mogu reći svagdje, gotovo prepoznajemo potrebe i problematiku, a ona je u 90% ista. Pa savjetujemo zajedno, dogovaramo prije nego što se donese neki zakon ili neka mjera, pa čak i nekakav natječaj, ajmo se iskonzultirati. Ali ne dugo sjednice, nego brzo djelovati. Tu sam ja, ovdje vidim upravo tako kod ovih ministara naših da imaju tu odlučnost, želje i volje da to tako i bude. Da, kada govorite o tom savjetu, čini se kako će on služiti i za nekakvu bolju komunikaciju između vas sa lokalnih terena i sa državom, a mnogi su se posljednje godine žalili upravo na to da je izostala komunikacija. Točno tako. Evo vidite, ja sam evo prvi mandat župan koji je pri kraju, do prije dvije godine bila neka druga vlada i ja sam kao župan nisam mogao doći do ministra poljoprivrede, nikada. To je interesantno. Ministar poljoprivrede je tu bio iz Slavonskog Broda. Možda smo se mogli u Požegi susresti ili možda u Novoj Gradišci. To je strašno. I danas, i stalno se, i onda sam tvrdio, gospodo, vama su župani partneri. Mi smo upućeni na druge. Nismo mi i vi, nego svi smo mi. Kada izbori prođu, kada se složi vlada, danas moramo djelovati jednako, da prostor odakle jesam ja mogu djelovati i moja borba koju želim raditi, zato sam izabran je za moju županiju u sastavu Slavonije, da pače Republike Hrvatske. Ja moram tražiti ovdje sva ta rješenja. Zato ako župan traži sastanak sa ministrom i napišemo pitanje o čemu ćemo razgovarati, to ne može biti, ne možemo se naći 6 mjeseci, nego upravo. To danas je to druga priča. Vjerujte, neposredno dijelom, ja sam danas razgovarao telefonski sa nekoliko ili ministara, državnih tajnika za neke situacije koje zajednički trebamo učiniti. To je zapravo važno. Brzo, brzo djelovati. Opet, znate, u vojsci se kaže, važno je donijeti odluku na vrijeme. Možda nekad može biti i malo loša, ali bolje na vrijeme, pa i lošija nego nikakva, koja će se čekati, a bez odluke nema niti rješenja. Da, čini se kako svi ovdje očekuju puno od provedbe projekta Slavonija. Međutim, očekuje se i ispravljanje one nepravde koja je učinjena Slavoniji, a riječ je dakle o dvije statističke regije, takozvane NUC1 i NUC2, kada je preko noći Hrvatska se podijelila po statistici, dakle na one južni i na sjeverni dio, pa smo mi dakle tako u istoj regiji sa Zagrebom, koji je puno bogatiji od područja Slavonije, učinjena je time velika nepravda ovom području i zapravo na neki način izravno nanijeta šteta istoku Hrvatske. Da. Odluka koja je donesena gotovo preko noći. Vlada gospodina Milanovića u to vrijeme donijeli su, dakle, kada u pregovornom razgovoru zapravo predviđene su 3 statističke regije. Međutim, preko noći je doneseno da će biti 2 i točno tako. Slavonija je zajedno sa Zagrebom ili sjeverni dio Hrvatske, postali smo jedna regija, matematički ili statistički gledamo, mi smo postali bogati preko noći. A znate, ali samo ljudi kažu, svi mi jedemo sarmu, neko kupus, a netko meso. I dolazi do problema. Sada kada gledamo čisto matematički, zamislite, ovog momenta moja Požega ili Pleternica ili Kutija je bogatija nego Opatija. I kako je sada moguće? Pa jasno, kada dođe investitor, a ako ste siromašni, imate bolje benefite za ulaganja. Pa da li će on investirati u moju županiju ili će otići dole, recimo, u Opatiju ili neki drugi dio. To je ono što nije dobro. Ne znam zašto je to učinjeno. Namjerno, nenamjerno, iz neznanja. Ako iz neznanja, to je tek najgore. Smatram da promijeniti se mora. Mi trebamo grad Zagreb kao najbogatiji dio Hrvatske ili Istra kao takova. Mi ne pripadamo jednom prostoru. Indeks razvijenosti je nešto što mora biti prevažno. Mislim, 2018. godine biti će u punoj funkciji stavljen. Mi nismo ponosni što smo mi siromašni, da smo načisto. Ja bih htio isto da budemo najbogatiji, pa nam ne treba potpore. Međutim, rat zaboravljamo lako, mada neki stalno govore nemojte se vraćati na rat. Pa ne vraćamo se mi na rat, ali su kuće srušene, ali su minska polja ostala. Nismo razrušeno. Imali iste startne pozicije svi. Točno tako, točno tako. Kako kaže jedan prijatelj, 91. godine za vrijeme rata, znate, u Hrvatskoj, cijena nekretnina bila jednaka i u Županji, u Osijeku, u Dubrovniku ili u Zadru i tako dalje, a nije vrijedila ništa ili je bio rat. Danas, kod nas opet ništa ne vrijedi. Vi u Slavoniji za 10.000 euro kupite imanje, a negdje kvadrat stana je 10.000 ili koliko eura. To je ono što zapravo moramo krenuti priču. Mi moramo sve učiniti. Mi moramo jednostavno donijeti odluku da mora se pomoći i nadzirati da smo načisto. Ja nisam nikada bio po modelu dajmo novce, pa će biti dobro, neće biti.
Mi moramo napraviti programe, ubrzati. Obiteljska gospodarstva 20-30 tisuća eura napravit će čudo uz potporu i pomoć programa koji se mogu učiniti, popuniti sve one štale i sve one svinjce, možda kupiti koje kakav drugačiji, malo jači traktor, da se obradi ta neobrađena zemlja, jel te? Da se možemo povezivati i nadziremo da li je to baš tako. Nemojmo davati olako novac, nego pomozimo, nadzirimo i na taj način uredimo sustav. To je zapravo ključ. Kao što sam rekla uvodno, na čelo županije došli ste 2013. godine. Vjerojatno pretpostavljam s nekakvom vizijom i s nekakvim ciljem. Jeste li uspjeli to ostvariti ili barem dio toga što ste zamislili? Ostvarili smo gotovo sve ono što smo zacrtali. Dvije stvari su ostaju, protežu se i u drugi mandat ili općenito protežu se evo nekoliko godina. O tome govorimo. To je ta prometna izolacija, to je akumulacija, to je obrana od poplava. Nešto što sam vjerovao da ćemo učiniti i prije godinu ili dvije. Nažalost, evo, dolaskom u to vrijeme vlada ministra Milanovića sa ministrima nismo mogli dogovoriti. Ono što smo pokrenuli čak su neki ispriječavali, pa čak i lokalni moćnici i tome slično. I kada niste, badavati svega. Ali jedna stvar koja je važna, ja ne znam koliko je poznato javnosti ili vama, mi smo ili moja županija je naslijedila velike dugove. Na velike probleme, kreditne obveze, pogotovo lošeg upravljanja, kako županija, županijsko upravo za ceste i tako dalje. I gotovo županija bila pred, kako kažu, pred bankrotom. Preko 120 milijuna kuna dugova, obveze koje nove slijede i tome slično. Mi smo uspjeli ipak reorganizirati se, financijski stabilizirati i ja sam sretan što evo prošle godine dobili smo nalaz, a svake godine državna revizija bila u županiji, prošle godine smo dobili bezuvjetni nalaz državne revizije, što znači da osim kreditnih obveza koje servisiramo redovito, nemamo niti prema dobavljačima, niti prema nikome nikakvih dugova, servisiramo u zakonskom vremenu, a i dio sredstava, eto nešto malo ostane da možemo pomoći lokalnoj samoupravi. Sad, ali to je za mene druga priča. Bilo bi izvrsno da onaj dio primjerice 6 milijuna kuna godišnje koliko plaćamo kredita promašenih ili loših upravljanja, a zamislite da ta samo sredstva možemo plasirati prema poljoprivredi ili obrtništvu ili mladim ljudima. Evo, osnivanje, ne znam, poduzeća ili plaćati, pomoći dobre ravnatelje naših zadruga, kroz taj način bi bilo lakše, jednostavnije i brže. S te strane sam zadovoljan jer smo reorganizirali, smanjio sam državnu upravu, 3 puta smo smanjili plaće i djelatnicima i sebi. Ja bih volio da bude obrnuto, da smo mogli povećavati. No, u svakom slučaju ide to jednim dobrim smjerom. Jedna stvar koja je izuzetno važna, isto tako, i u svim gradovima i općinama mi imamo mlade ljude, ili gotovo mlade koji nastavljaju, koji su budućnost. Imamo najmlađeg gradonačelnika u Hrvatskoj, jedan student koji je pokazao da može upravljati gradom. Imamo predivne odnose, što je strašno važno. Dobru koordinaciju, mi imamo mjesečne ili dvomjesečne koordinacije župana sa gradonačelnicima i načelnicima, sa našim saborskim zastupnikom, gdje zajednički definiramo i projekte i programe i ono kako bi rekao, ajmo pomoći gdje mi to svi možemo. Bez toga zajedništva ne bi bilo ništa. Svakako bih htio da u ovo vrijeme bude, osim ovih projekata koje trebamo staviti u funkciju, biti ću sretan ako naše školstvo, pogotovo srednjoškolsko obrazovanje, stavimo u funkciju razvoja gospodarstva mladih ljudi, da taj mladi čovjek kada završi školu kaže ja sam dobar obrtnik, dobar privrednik, ja želim ostati u mojoj županiji. Vjerujem da će to biti u budućnjem vremenu sigurno tako. Uz evo jednu financijsku stabilnost, garanciju da i mi živimo u Hrvatskoj, da i mi želimo ostati tako, da će tako biti i u našoj županiji. I u mojoj županiji, u svih ovih projekta o kojima sam govorio, ili bolje rečeno, mi bi imali barem 2-3 sata, trebali bi samo razgovarati o projektima. Ali možemo. Uz poljoprivredu, prehrambenu, drvoprerađivačku industriju kao veliki sustav, metaloprerađivač koja je važna kod nas, konditorska, znate, da ne reklamiram poduzeća, mi trebamo staviti u funkciju i razvoj turizma, jer mi mogućnosti za to apsolutno imamo. Bilo ljetnoga ili zimskoga, lovnoga, skijaškoga i svega onoga što mi možemo učiniti, to je moja županija. Bili u Slavoniji bilo drukčije, bili bilo bolje da je Slavonija, da su Slavonija i Baranja jedna regija, kao što to neki zagovaraju. Znamo da je HDZ na državnoj razini u koaliciji sa Mostom, da Most pak zagovara teritorijalni preustroj Hrvatske. Vi kao župan slažete li se s time, trebaju li postojati županije, treba li ukinuti županije, treba li doći do preustroja i na koji način? Da, ja bih ovako rekao. Ako je netko to napravio prije 23 ili 4 godine, upravo definirali da će biti ovakav ustroj, zašto mijenjati? Zbog mijenjanja.
Županije imaju svoju ulogu i svoj značaj, to je važno. Mi moramo postaviti pitanje kako županijama, ako, dakle ovo je važno, nije bitno tko je župan, ja neću biti vječno. Važno je napraviti dobar sustav. Mi imamo paralelu kod nas u sustavima, dakle imate županije, imate državnu upravu. Većina građana zapravo ne zna, niti da to tako i postoji. U mojoj zgradi smo jedni i drugi. U državnoj upravi je duplo više zaposlenih nego u županiji, a župan odgovara. Dakle, ja sam pobornik druge varijante. Ajmo vidjeti što mi možemo učiniti da mi budemo konkurentniji, da budemo razvijeniji, pomognemo, a ne ustroj zbog preustroja. Što će dobiti čovjek iz Čaglina ako je, ne znam, Slavonija i Baranja jedna od pet regija ili koliko već regija se pomišlja? Ne znam. I ovo je regionalna samouprava. Mi samo posložimo sustav malo drugačije, decentralizirajmo sustav, što svakako se očekuje, da i fiskalno, znate, i monetarno, dakle, da mi ne dobivamo samo obveze, ali nema financijske potpore u tome. To je zapravo važno. Hoće li biti 20 županija, hoće li biti 5 regija, mislim da to nevažno. Prošao sam evo i dosta svijeta kroz svoj vojni život, ali u zadnje vrijeme i kao župan, govorilo se često o Poljskoj i tome slično. Pa točno. Pa i oni imaju. I statistički ili matematički gledamo, mi smo tu negdje u prosjeku Europe. Niti puno županija da imamo više odnosno na ostalo, niti manje. Ja smatram da nije bitno koliko je broj, nego zapravo funkcionalno svega toga. A kada o općinama govorimo, smatrate li da treba možda spojiti neke manje općine u jednu? Pa pokazat će vrijeme. Možda je najbolje zapravo pomozimo da to tako i bude. Ja znam evo, gotovo sve aktivnosti i potrebe općina, ali mora biti jasan. Zamislite da nije postojala općina kao takvih, pogotovo u prostorima možda malo zaboravljenih od vremena. Ma tko bi otišao u jedno selo Sovski Dol i pitao da li njima potrebno je izgraditi 500 metara asfalta ili ne znam dovesti vodovoda do one bake ili u toga sela. To selo je onako umire. Ili u neko drugo mjesto, netko iz nekog velikog grada. Ne. Općine su svoju ulogu apsolutno opravdale. A budućnost će možda tek pokazati. Možda će i vrijeme pokazati da će neke općine same se htjeti spojiti. Spomenuli ste kako je nužno decentralizirati sustav. Koliko u biti ta centralizacija koči razvoj lokalnih sredina? Koči puno. I ja smatram da decentralizaciju možemo ubrzati upravo postupke. Onaj dio što je moguće u donošenju odluka, da li u ministarstvima, agencijama ili koje čemu prebacimo na županije. Mi smo zainteresirani preuzeti i još značajniju veću ulogu u pomoći upravljanju državama, samim time jasno i odgovornost. Znate, opet kako kažu, autoritet i odgovornost je dvije strane jedne te iste medalje. Ne možemo dobivati odgovornosti bez autoriteta. Ako ne ojačamo, a rekli smo da županije ostaju, onda moramo učiniti sve da to tako i bude. Bilo pitanje gospodarskih odnosa, donošenja nekih određenih odluka. Evo školstva, primjerice, županije su osnivači svih srednjih i osnovnih škola, zakonska obveza je župana i fiskalna odgovornost kao takova, ali mi imamo osnivačka, a nemamo upravljačka prava. Ne želimo, na to je model lokalnih šerifa. Zaboravimo te priče, kakav sam ja šerif. Ja idem sa svojim ljudima zajedno u gumenim čizmama kad je poplava. Idemo rješavati pitanja, rješavati poljoprivredu, mljekarsku industriju i tako dalje gdje bitke vodimo. Ali je isto tako i važno da u školama, ako želimo promijeniti, morate dobiti mogućnost mijenjanja nečega. Bili smo često u Austriji, ja sam i poljoprivrednike određene vodio i djelatnici škole su bili u Austriji i vidjeli kakav to model postoji. Ako je potreba danas za gospodarstvo, mi moramo donijeti odluku brzo i hitno za uvođenje određenih programa. Evo, primjer samo, dozvolite mi. Pojavio se investitor koji želi tapetarsku radnju ili razvijati namještaj. Trebamo 30 radnika, 30 tapetara. Da bi mi to dobili, zahtjev prema ministarstvu, ne može se otvoriti novo zanimanje iz osnovnog razloga što 3 godine morate pratiti potrebe. Ili metalo, prerađivačka industrija i tako da, limari. Ja sam rekao, gospod, dok mi to definiramo, nema više ni majstora, nema više ni gazde. To je lokalna, regionalna samouprava. Ako je potreba u mojoj županiji da toga bude 30, napravimo za 6 mjeseci, prekvalificirajmo, ubrzajmo, neka se radi sustav. To je zapravo važnost. Modelom tražiti, zahtijevati, pa birokratsko razmišljanje, analiza i svega toga, nema od toga. Ono što ste govorili uvodno, treba brzo djelovati. Brzo ćemo djelovati sada, nemamo više vremena, samo za kraj. Bliže se lokalni izbori u svibnju mjesecu. Dakle, kakve su vaše ambicije? Jeste li ponovno kandidat za župana? Pa to će odlučiti stranka, u svakom slučaju Hrvatska demokratska zajednica. Mene je gradski odbor Požege, evo, dapače, podržava.
Ja imam ambicije, ali stranka će odlučiti. Odluka dakle još nije donesena? Odluka nije donesena, mislim da će biti u nekoliko dana. Naime, i na glavnom odboru, ali i našem predsjedniku stranke definirano da će se jasno razgovara za župane i gradonačelnike većih gradova, konzultira se sa središnjicom, sa glavnim tajnikom, tako oni dolazi u određenju županiju. Naša županija će biti ovih dana na redu da i taj dio usuglasimo. Gospodin Tomašević, završit ćemo svojim vašim riječima, nemamo više vremena. Hvala vam lijepo što ste bili gost aktualnog na Vinkovačkoj televiziji. Hvala vama i zahvaljujem se vama i gledateljima. Nadam se da sam predstavio moju županiju sa problemima, ali još više sa onim ne problemima, nego sa potencijalima. Ono što želimo u budućnosti. Samo mi možemo pomoći sebi, nitko drugi. Hvala vam lijepo, hvala i vama poštovani gledatelji što ste i večeras bili s nama. Vidimo se točno za tjedan dana. Do tada, lijep pozdrav.